11. po redu Rijeka Tattoo Expo u sportskoj dvorani u Kostreni okupio je 114 tattoo artista iz 7 europskih zemalja. Ovo je drugi dan, preživjeli smo petak, bilo je dosta naporno, svi artisti su nam došli koji su se prijavili. Jučerašnji dan je bio prepun genijalnih radova, izvrsnih, danas očekujemo još veće. Neki artisti rade i dva dana, što znači da su zbilja predali se i puno detalja i svega. Jedan od sudionika na konvenciji je Edvin, tattoo artist iz Švedske. To je internacionalno, tako da ovdje svake godine znači drži standard skoro pa veći nego u Europi. Tako da sam jako zadovoljan da sam ovdje, sve je na vrhu. Na konvenciji su sudjelovali i riječki tattoo artisti. Ovo mi je 11. put, ja sudjelujem od prve riječke konvencije. Prvi put sam bio sa Uhotom iz Lovranskog studija Ex Illegal, on nažalost radi u Njemačkoj, ne više u Hrvatskoj, a sad sam zadnjih 5 godina sa mojim studijom Do Kosti iz Rijeke. Među zaljubljenicima u tetovaže našao se i Mateo, koji se odlučio na novu tetovažu. A danas tetoviram jedno, iako pošto se bavim fotografijom, tetoviram jedno kompozicijsko pravilo koje evo tako ono, da neko vjekovječim tu ljubav prema fotografiji. Rijeka Tattoo Expo ima i humanitarnu stranu. Prošle se godine tako skupljao novac za malog Kostrenjana Tina Vilhara Bešvira. Nazvali su nas iz općine i rekli ako imamo uvijek, tattoo ima uvijek humanitarni karakter, pa ovaj put bi mi dodijelili sredstva Tinu. I to je pokrenulo ono čudo. Nakon toga nas je nazvao Kanal Ri sa željom da posvete svoj humanitarni koncert Tinu. Ove godine prikuplja se novac za udrugu Srce iz Rijeke, čiji su korisnici osobe s intelektualnim poteškoćama.